Poštovana publiko, ako može jedan aplauz i za ovu borbu, a posebno i za Seju Hunkića koji je danas došao ovdje iz Zavidovića, da li je tako? To je ljubav prema bikovima, ne može daljina da spriječi kada se nešto voli, a vidimo da je bik mlad. Ovo je Biko Tubića pobijedio Bika od Nini Ramlja. A Djan ima još jedan Bik Maša. Za sljedeću borbu Mujo Forić neka bude uz svoga Luku i Dino i Žare neka budu uz svoga Zekonju. Puno ti idi minute.